Tema današnjeg predavanja je kako biti prisutan u sadašnjem trenutku. Ukoliko ne poznajemo tu tehniku, nećemo se nikad izvući iz krizne situacije. Nikad, cijeli život ćemo osjećati pritisak, stres, krizu, probleme. Murphyjev zakon će biti naš zakon. A sve ide po zlu, stalno sve gore i gore, uvijek nešto i tako dalje. I o tome smo slušali do sada jako puno. Tako. Ljudi kažu instrukciju, treba biti prisutan u sadašnjem trenutku, misli na sadašnji trenutak, ja? To je imperativ, to je instrukcija, to je uputa, to je naredba. Kao da sad neko dođe i kaže Gogi, Gogo, vozi ovaj avion, to ti je naredba. Goga, evo idem, aha, kako da ne. Ja? Vrlo rado, ali kako? I što to uopće znači, što je prvo, što je drugo, što je treće, što je četvrto, kako da znam da radim ispravno? Tako, ljudi se razbacuju sa tim riječima, ne? Ljudi govore riječ kao što su pozitivne misli, dobra energija, duhovno razmišljanje. Ljudi govore te riječi, ljudi spominju riječ ljubav, ali zapravo nismo sigurni da li govorimo iste stvari. To je ono na što vede vrlo često upućuju, a to je da nemojmo misliti da ono što mi znamo da je to apsolutno, da ono u što mi vjerujemo da je to to. Mi svi znamo da postoji ljubav, no međutim svako je drugčije definirao. Mi svi vjerujemo da postoji nešto što je Bog, ali svako to doživljava na svoj način. I to je okej dok ne počnemo komunicirati, pomagati jedan drugome oko toga. Neko ko misli da je Bog recimo neosoban, bezličan i traži pomoć od druge osobe koja vjeruje da je Bog osoban, pomozi mi da spoznam Boga. Jel vidite problem? Ovaj će vam početi govoriti o osobnom Bogu, ovaj će reći, to nije ono što sam ja tražio tebe, ja ću Boga, znaš, to je sve, to je ono. Onda neko će reći, voli me, i pri tom će misliti, učini nešto za mene. A druga osoba će misliti da to znači da trebamo osjećati nešto za tu osobu. Zar nije to problem? Ova osoba očekuje akciju, a ova druga osoba nema to na umu. Pa ja nisam prosti, ja nisam znao da to za tebe ljubav znači. I stoga kad mi govorimo o ljubavi, mi svi brijemo u stvari svoj film u glavi. I to se zove relativna istina. Relativna istina je istina koja je ponekad istina, a ponekad nije. Nekome je, drugome nije. I stoga zadovoljava kriterije neistine. Relativna istina je zapravo neistina. Ako neko kaže šta je to laž? Laž je relativna istina. Postoji samo istina. Apsolutna i relativna. Unutar apsolutne istine i relativno se uključuje tako da bi apsolut bio zaokružen. Apsolutno znači sveobuhvatno, sve. Nema isključivanja, apsolutno znači i relativno također. Zato smo rekli duša je savršena zato što ima priliku, kao i mi, dokazujemo, biti nesavršeni. To je sveobuhvatno. Duša ne može biti savršena. Duša može sve. Može biti i nesavršena i savršena i u isto vrijeme može biti jedno i drugo. To je pojam apsoluta. To je ono što nam je Bog podario. Sve obuhvatne mogućnosti. I stoga ako ne govorimo o apsolutnoj istini, govorimo o relativnoj i govorimo u stvari nešto što je lažno. Zato se čuvajmo relativne istine kad su u pitanju pojmovi koji su nama prioriteti u životu. Kao što je ljubav, Bog, sreća, mir, pozitivno, dobro, korisno i tako dalje. Dakle, idemo definirati sadašnji trenutak. Ovo je jedna od definicija, naravno, u apsolutnoj istini sigurno postoji jako puno definicija i one su sve točne, ovisi o kutu gledanja, ovisi o kontekstu o kojem govorimo. Mi ovdje kao grupa jasno imamo kontekst, jel tako? Mi smo tu došli sa određenim ciljem,
da naučimo kako u životu izaći iz krize. Ja? I sada ovo primjenjujemo kao alat. Iz toga ćemo se koncentrirati na one definicije koje su nama korisne u svakodnevnom životu, praktične, a ne one koje su previše apstraktne da bih mogli stvarno priključiti na što to znači meni. Da, da, istina je, zvuči logično, ali što to znači meni? Ja se volim fokusirati na ono što ljudi kažu praktično, realno, tu u životu da mogu primijeniti. Ja? Tako, sadašnji trenutak može se definirati kao jedan moment čitave neograničene kreacije. Svega što postoji u čitavom prostoru i vremenu. Jedan moment. Sadašnji trenutak može se definirati kao jedan moment čitave neograničene kreacije svega što postoji u čitavom prostoru i vremenu. Ima li neko viziju kako to izgleda u glavi? Ima li neko jasnu viziju ovoga što smo sad pročitali? Kako bi to zamislili? Što bi zamislili? Stanje bez misli. Ali kako bi zamislili moment čitave neograničene kreacije svega što postoji u čitavom prostoru i vremenu? Ima li neko da može to zamisliti nakon digne ruku? Onda kako možemo biti svjesni sadašnjeg trenutka? Čega smo mi svjesni u stvari? Našeg sadašnjeg trenutka. I to samo dijelića njega. To je opet relativan doživljaj. Sa mog kuta gledanja, samo ono što ja vidim sad tu pred očima. Svjesni smo formi, oblika, tjelesnih podražaja, osjećaja, misli itd. Kad bi rekli da je to sadašnji trenutak, to bi bila gruba varka. Sve što postoji u ovom datom momentu, u čitavoj kreaciji, je sadašnji moment. Sadašnji trenutak može primijetiti, doživjeti i koristiti samo duhovna duša, živo biće, promatrač. Bez promatrača nema tko primijetiti sadašnji trenutak, stoga je namijenjen samo za živa bića. Tako imamo sreću, mi smo živi, mi smo svjesni, mi smo promatrači, sadašnji moment je namijenjen za nas. Drugim riječima, to je pojava, da tako kažemo, koja je u direktnoj povezanosti sa svakim živim bićem. Sad idemo dalje. Kao što je sunce povezano sa biljkama. Da nema sunca, ne bi biljke nikad došle u postojanje. Jel' tako? To je simbioza njih dvoje. Biljke bez sunca, jednostavno, nema uopće ono, ne možemo zamisliti formu biljke bez sunca. Ne bi nikad nikla, ne bi nikad raslo ništa od toga. Tako, sadašnji trenutak i duša, odnosno mi koji ga doživljavamo, smo u neprekinutoj vječnoj povezanosti. Živo biće ne može znati da je živo ukoliko nema sadašnjeg trenutka koji to potvrđuje. Da nema ovo sada, mi ne bi znali da mi koji primjećujemo sada, da uopće postojimo u ovom trenutku koji se zove sada. Dakle, sad ulazimo u malo sfere filozofije. Uključite malo mozgove, ali nemojte se opterećivati da morate odmah ovo shvatiti. Doćemo do kraja toga i možete postaviti pitanje. Znači, mi moramo imati sadašnji trenutak da bi uopće znali da postojimo. Mi bi mogli postojati, ali ako ne bi bilo sadašnjosti koja nam je dana od Boga, ovaj sadašnji moment, mi ne bi znali da smo tu, da živimo. Ne bi ništa imali za iskusiti. Ne bi imali odnos ni sa čim. Kada živo biće primijeti da postoji sadašnjost i da je sadašnjost jedino postojanje koje se pred nama odvija, tek onda može i primijetiti da je živo i da postoji. Znači, ovdje govorimo, stoga su sadašnji trenutak i život, odnosno svjesnost, neodvojivi elementi postojanja. Drugim riječima, sadašnji trenutak postoji samo radi nas. Mi postojimo skupa s njim, ono postoji skupa s nama. Mi smo ti koji percipiramo sadašnji moment i zbog toga sadašnji moment ovisi o nama također. Jer shvaćate, to je međuovisan odnos. Nije samo kao biljke, jer sunce može postati bez biljaka. No međutim, ovdje sadašnji moment ne može postati bez nekog koga doživljava. Da nema nekog koga doživljava, sadašnjost ne bi postojala uopće. Kako bi to izgledalo, to je predaleko za nas, to samo Bog zna. On je stvorio sadašnjost, odnosno ovaj moment koji sada protiče, samo radi nas. U isto vrijeme smo postojali i mi
i sadašnji moment. To znači od uvijek i za uvijek. Sad slušajte ovo. Sadašnji trenutak oslanja se na središnju os, a to je promatračevo oko. Mi. Svako od nas je zapravo osovina za sadašnji trenutak. Na to se sadašnji trenutak oslanja, na to kako mi gledamo na njega. Odnosno, dakle, to je promatračevo oko, znači središnja os sadašnjeg trenutka. Oko tog se sadašnji trenutak okreće, da tako kažemo. Odnosno, pažnja usmjerena na sadašnjost. To je ono oko čega se sadašnjost okreće. Oko naše pažnje i kvalitete naše pažnje. Ovakva međuovisnost čini da je sadašnji trenutak potpuno ovisan o oku promatrača, odnosno načinu na koji ga promatrač promatra, kutu gledanja. Pošto je sadašnjost ovisna o našem kutu gledanja, bitno je naučiti osnovne sastojke koje sadašnjost treba da bi mi osjećali harmoniju i mir unutar te sadašnjosti. Inače, ako ne osjećamo harmoniju i mir unutar sadašnjosti, gdje ćemo je tražiti? U prošlosti i u budućnosti. Ali pošto je za dušu jedini moment koji postoji ovaj koji je sada tu, ako nije tu, duša kao da ne postoji. Drugim riječima, zato se kaže sadašnjost i živo biće su međusobno povezani. Ako živo biće nije povezano sa sadašnjošću, nije stvarno živo, mislim je, ali ne u svojoj stvarnosti, ono praktički kao da ne postoji. Kad nismo svjesni da postojimo, kao da ne postojimo. Za sebe, za druge da, ali za sebe mi praktički uopće ne doživljavamo da smo mi realnost. No? I da nešto išta o nama ovisi. Znači ovako, sadašnjost je biljka koju mi zaljevamo našom pažnjom. Jel ovo sad, jel filozofija sad jasna? Sadašnji trenutak koji mi doživljavamo, a to je ono što mi doživljavamo oko sebe, i dalje od toga, sve ostalo, čitav univerzum, ovisi o tome kako ja na njega gledam. A pošto je sadašnji trenutak lociran u svakom od nas, odnosno os, jeli, središnja os, kako gledamo na sadašnji trenutak, svako od nas će drugčije gledati na sadašnjost koja se odvija oko svih nas ovdje. To znamo, tako, to je jasno. Svako od nas gleda na ono što se sad događa sa totalno drugim očima. Sa totalno, ne mora čak biti drugim, može biti jednostavno našim individualnim očima koji su na neki način različiti. Različit pogled. I stoga ne postoji, da tako kažemo, u ovom materijalnom svijetu ne postoji apsolutna realnost, postoji samo relativna u odnosu na promatrača. Ono ima jedan kut gledanja, ono ima drugi, ono ima treći, i u skladu s tim postoji toliko puno realnosti. A koja je nama realnost najbitnija? Ona koju mi, na koju mi gledamo. Naš kut gledanja stvara našu realnost i ta je nama jedina bitna, jer je to jedina realnost koja utječe na nas, koja se odnosi na nas, koju mi osjećamo. Ono što mi svi želimo je da u ovom momentu u kojem se sad nalazimo, ovaj sadašnji moment sada koji protječe nama pred očima, mi se želimo osjećati mirno i harmonično. Znači da ne osjećamo nikakav svrab, nikakvu potrebu, nikakav nedostatak, nikakvu rupu, no? Nikakvu potrebu, to je to. I onda se osjećamo mirno i u harmoniji sa svim oko nas. To su jedni od simptoma, to je ono što tražimo od našeg života. I to nudi pravilan kut gledanja na realnost oko nas. Dakle, možemo gledati od dolje, od gore, točno ovako sa svih strana, ono, toliko puteva gledanja. I ono što se, znači, mi možemo imati, niko nam ne brani da imamo sadašnji trenutak koji je neharmoniziran, disbalansiran i pun uznemirenja. Niko nam ne brani, to je isto sadašnji moment, to je način gledanja na svijet. To je naša mogućnost da unatoč tome što smo spiritualni, vječni, nepovredivi, da gledamo na svijet totalno drukčijim, oprečnim očima. To je mogućnost koja je moguća jedino u ovom materijalnom svijetu i zato smo i tu. Da doživimo kut gledanja koji je različit od onog ispravnog, istinitog, božanskog i da vidimo da li nam se taj kut više sviđa i ako nam se više sviđa, mi imamo mogućnost zadržati ga zauvijek. Nama Bog će dati da ako mi želimo imati naš kut gledanja, bez obzira da li je dobar ili loš za nas,
zauvijek, mi ćemo ga držati zauvijek. I života u život ići sa tim kutem gledanja i doživljavati odgovarajuće posljedice tog kuta gledanja. I ako želimo, to može doslovno vječno trajati. Bog nema problema s tim, jer mi imamo vječni život. Ništa nam ne prijeti. Imamo slobodu u svakom momentu reći, joj, znaš šta, dosta mi ovoga. Bože, zapravo želim slijediti tebe, ti imaš puno bolji put gledanja nego ja. Ne? Ali dok to ne odlučimo sami, niko nas ne može na to natjerati, dok to ne odlučimo sami, ništa od ovoga nama neće biti interesantno, od ovog znanja. Ja ne želim nikog slijediti. Ok, onda probaj sam. Nema problema. Zato smo tu. Dakle, kut gledanja. Kako mi gledamo na sadašnji trenutak, kako ga objašnjavamo, sve ovo što doživljavamo oko sebe i sve što je povezano s tim u sadašnjem momentu, mi moramo znati da mi nismo samo u Zadru, nego da smo mi na ovom kontinentu u Europi, da smo mi na planeti Zemlji, da smo mi u sunčevom sustavu, da smo mi u ovoj galaksiji u kojoj se nalazimo, da je ta galaksija dio čitave horde galaksija, skupa galaksija. I da se to nalazi u jednom ogromnom, neograničenom univerzumu, da postoje beskonačni univerzumi, da je to toliko ogromno i da u ovom trenutku čitava kreacija doživljava svoju sadašnjost. Ovaj sadašnji trenutak, da mi nismo jedini. Znači, proširiti to, znati da je to tako, onda možemo reći da pravilnije doživljavamo, da imamo veću istinu o sadašnjem momentu koji se događa. Ako mi toga nismo svjesni, mi doživljavamo polovnu istinu, a polovna istina se također naziva laž, odnosno neistina. I stoga, ako doživljavamo ovaj trenutak koji je ispred nas sa nedovoljno informacija, odnosno znanja, mi ga ne doživljavamo pravilno i kut gledanja je onda krivi. Kad je krivi kut gledanja, realnost nam vraća sliku upravo takvu. Odnosno, odražava se na nas, nazav, vidiš kako me gledaš, gledaj kakav kut gledanja imaš na mene i onda doživljavamo takve stvari u životu kakve doživljavamo. Dakle, ovo je trik, ovo je tajna. Znači, kut gledanja na ono što je ispred nas, bez prosudbe. Znači, ono što je ispred nas, mi možemo gledati i možemo gledati odbijam, ne volim, ne sviđa mi se ili prihvaćam u potpunosti tako kako je. Ali ne možemo ga prihvatiti ako nemamo dovoljno znanja o tome zašto je sadašnji moment takav kakav je sada. To se sve uključuje. Šta je sve sadašnji moment i zašto je on baš ovakav kakav mi se manifestira? Dakle, način gledanja na sadašnjost je kao da kažemo mineralna voda, mineralizirana voda za naše biljke. Voda koja je puna ovog gnojiva, oplođivača raznog za biljke, od koje će biljke imati korist i dati nam nazad onda refleksiju toga u obliku plodova, cvijeća itd. itd. Znači, sličan je princip kao na ovoj planeti Zemlji. Kako daš, tako ćeš dobiti nazad. Kako siješ, tako ćeš žnjati. Dakle, prvi sadržaj, imamo tri osnovne stvari za obratiti pažnju, tri osnovne istine koje trebamo obratiti pažnju kada govorimo o sadašnjem trenutku. Prvo, sadašnji trenutak treba konstantnu pažnju jer u protivnom postaje prošlost ili budućnost. Nema izbora. Ako nismo stalno fokusirani, mi smo sigurno polumrtvi u principu, ovo što smo rekli. Sadašnji trenutak treba našu konstantnu pažnju, jer u protivnom postaje prošlost ili budućnost. Dakle, balans postižemo vježbanjem fokusa, putem pranajame, pravilnog disanja, što više na dan, meditacije i mantre, mantra meditacije. Uznemireni um uvijek bježi, a uznemirujući elementi nalaze se svugdje oko nas i uvijek će se nalaziti u ovaj materijalni svijet. Sadašnji trenutak odvija se oduvijek i odvijat će se zauvijek. Ali ne kroz naša zamišljanja ili sjećanja, već isključivo kroz aktivni boravak u ovom sadašnjem trenutku. To znači da su sjećanje na prošlost i zamišljanje budućnosti isključeni u ovom procesu. Mi se moramo fokusirati na to, prvo, da odbacimo ideje od prošlosti i budućnosti ako želimo doživljavati sadašnjost. Jer oni remete naš doživljaj sadašnjosti, miješaju se u to, kvare ga, deformiraju ga, čine ga da nije onakvim kakav stvarno je i to znači kut gledanja na sadašnjost je neispravan, sadašnjost će nam vratiti to u budućnosti, neispravno, neću, život nam neće biti kako mi,
kako je, ne kako mi želimo, ne kako je dobro za nas. To znači da je, dakle, naša je dužnost, kao recimo kad je počeo rat, mi smo svi znali da nam se više isplati učiti o oružju i eksplozivima i zvukovima aviona i granata i tako dalje, da znamo spasiti sebi glavu, nego neke druge stvari. Tako da moramo se ponašati i usvajati znanje u skladu s onim što nam stvarno treba da bi preživjeli, da bi bili sretni. I vježbanje fokusa da je čitavo vrijeme prisutan ovdje, što više. Mi sad ne govorimo o nekoj težnji koja je nerealna, a to je, joj, od sutra moram 100% svog vremena provesti u sadašnjosti. To je apsolutno nerealno. To je toliko nerealno. Mi ako uspijemo nekoliko dana se sjetiti, ono minutu biti u sadašnjosti i to kvalitetno učiniti, to je čudo živo. Tako da znamo, posebno u ovom dobu u kojem živimo, naši su umovi jako uznemireni, privučeni raznim beskorisnim, materialističkim, prolaznim stvarima, obuzeti strahom, tjeskobom, zbog toga požudom i pohlepom, bijesom, ljutnjom, zamjeranjem itd. Mi se jako teško fokusiramo stvarno na sadašnji moment. Mi ono što radimo u sadašnjem momentu je mislimo na prošlo. Sada mislim na prošlo. Sada se bojim budućnosti i slične stvari. Tako da, kroz meditaciju, usmjeravanje pažnje na jedan objekt, onda ili na jednu mantru, ili na neki zvuk, ili na neki, ono, neku viziju, pomaže nam da se vratimo da usvojimo te mogućnosti, da razvijemo te mišiće. I iz toga su procesi joge, meditacije i tako dalje namijenjeni upravo tome da mi ojačamo svoj um, tako kad mu kažemo budi ovdje, osjeti ono što je sada, suoči se sa momentom koji ti je upravo tu pred tobom, nemoj bježati od njega, da onda um želi to poslušati. Inače on kaže, aha, i ode u roku 2 sekunde, on je negdje drugdje. Prosječna pažnja, usmjerenost na sadašnji moment u dobu danas u kojem živimo modernom, prosječnog čovjeka koji živi urbanim životom, je oko 6 sekundi. U 6 sekundi mi ne možemo stvoriti apsolutno ništa. U 6 sekundi fokusa na jednu stvar i onda ako se u roku od 6 sekundi ili 10 sekundi ili čak ono minute prebacimo na nešto drugo, mi jedino što stvaramo je uznemirenje. Zapamtimo to. Mi sa našim navikama promjene razmišljanja i fokusa na što se fokusiramo, mi sa tim stvaramo isključivo jednu stvar, ništa drugo, a to je uznemirenje uma. Uznemireni um stvara samo uznemirenje, ništa više. Iz toga je imperativ da naučimo smiriti um. Postoje stvari u našem životu koje uvijek će uznemiravati naš um. Dakle, pogrešna ishrana, pogrešno društvo, posao, sve ono što sam naveo u svojim knjigama na kraju. Opet se vraćamo na isto. Naš stil života mora se mijenjati u skladu s tim što mi želimo. Ako želimo uznemirenje, patnju i tjeskobu i nesreću uvijek, onda se prepustimo ovom materijalnom životu i tako je, a teško je nešto drugo. Ok, ako je ovo lakše, onda izvoli ovako. Ne? No međutim, materijalni napori nemaju obećanja da će uvijek donositi bolje i bolje. Jel' tako? Možemo raditi 30 godina i doživjeti totalni poraz i izgubiti sve. Pošteno ili nepošteno, potpuno svejedno. No međutim, duhovni napori uvijek donose boljitak, uvijek je bolje i bolje. I stoga, u kojem god stadiju života da se nalazimo, sad je pravo vrijeme da radimo na sebi, da napredujemo duhovno, da obuzdamo svoj um, da kontroliramo svoje emocije i svoje misli, svoje nagone i da promijenimo loše navike. To je krajnji trenutak. Što više čekamo, teže će nam biti jer se um više navikava na loše navike. Svaki dan koji provedemo u lošoj navici čini da će ta navika nas jače ugristi kasnije. Ugristi to znači kad se pokušavamo odviknuti, teže će nam pasti. Mentalno, naravno, to ne veze sa fizičkim stvarima. Tako da je, ja sam u mojoj osobnoj duhovnoj praksi vidio kako, na primjer, mantra meditacija
ako je prakticiramo u toku dana dovoljno dugo vremena i dovoljno dugo vremena idemo tako redovno, da nam um jednostavno postane cijelo vrijeme kao da žuji na jednom mjestu, kao onaj zvrk, kad ga zvrknemo i onda on samo i tu je negdje, ne? I stalno ovako tu titra na jednom mjestu. I onda što se događa? Kad je um na jednom mjestu, kad razmišlja o jednoj stvari, to o pozitivnoj stvari, o nekom znanju, o nekoj poanti, kad razmišljamo o Bogu, kad razmišljamo, fokusiramo se recimo na jedan zadatak koji želimo napraviti, onda će on sad biti tu. I onda što se, on nije raspršen i ne zamagljuje inteligenciju. Kad je on raspršen, on je slab. Čim je slab, ego se uplaši. Ne osjeća samopouzdanje, ne možemo se odlučiti, nismo sigurni, inteligencija postane zamagljena. Kad je um ufokusiran na jedno, inteligencija onda vidi sve. Konačno je um fokusiran kao laser u jednu stvar i onda je sve fino, sve se vidi. Znate, ono kao kad vam neko uperi laser, recimo sad ti ja uperim laser ovako u prsa, to je mala točkica, ili far od auta da ti uperim u prsa. Tu ćeš ga dobiti onda i u očima i nećeš ništa vidjeti. To otprilike tako nešto kad je um raspršen i prebrzo razmišlja, prejak je na svim područjima, ovo i ono, ajme moramo tamo, ovo ono, onda inteligencija ne može donijeti niti jedan zaključak šta je dobro, šta je loše, šta je ispravno, šta neispravno. I stoga naučiti um fokusirati onako u jednu točku i držati ga tako što dulje. To znači da ćemo neko vrijeme morati imati mačeve i samo odbijati beskorisne misli dalje od sebe. Ča, neću. Makni se. Doslovno tako u umu. Kad dođe neka misao koja nam nije korisna, prepoznati i reći ne i nazad na onu temu o kojoj smo razmišljali. Nazad na temu o kojoj smo razmišljali. Cijelo vrijeme se vraćati nazad, govoriti umu. To je jača borba nego bilo što drugo što smo u životu iskusili. To je teža borba. U smislu da imat ćemo na početku osjećaj da nema šanse da mi to možemo napraviti. Da je zapravo naš um totalno podivljala životinja. I to je fenomenalna realizacija. To je suočavanje sa sobom. Kaže se da ukoliko ne prakticiramo strogosti i disciplinu, mi ne možemo se suočiti stvarno sa sobom jer ne znamo ko smo i što smo. Ne znamo kakav je naš um. Mi mislimo, ja budem to tako. Ovo. Ali kad nas se malo stisne, tek onda vidimo koliko imamo ludi um. Koliko smo nespremni napraviti čak i neke male mentalne žrtve u glavi svoje. Mentalne, totalno u glavi nešto. Promjene. I onda, ako ništa drugo, suočimo se sa realnošću puno bolje. Kut gledanja na naš život je puno bolje, jer onda bolje svačimo. To je zato što imam ludi um. I onda više nemamo iluziju o sebi, odnosno, rekli smo, o svom lažnom egu. Ovo nam postojanje u sadašnjem momentu, usmjeravanje pažnje na sadašnji trenutak će nam pomoći da budemo realni prema sebi i da volimo sebe kakvog jesmo, a ne kako mi zamišljamo da mi jesmo. Jer ako znamo da imamo divlji um i koliko je divlji, onda znamo od čega krećemo. A ako krećemo od toga, znači da smo prihvatili sebe kao takve i krećemo od tog nivoa, kad prihvatimo sebe znači da volimo sebe. Kad volimo sebe, onda možemo i biti u sadašnjem momentu stvarno, jer nam je ok, sad znam kakav sam i to je ok, sad ću odatle krećem. Neću se folirati, neću preskakati nikakve korake. I onda lakše možemo prihvatiti instrukciju od nekog učitelja, ako je i nama i njemu jasno na kojem smo nivou. Ako učeniku nije jasno na kojem je nivou, učenik ne može napredovati. Jel to ima smisla? I sada, da bi mi znali na kojem smo nivou, nas se mora stisnuti do granica. Jel to zvuči privlačno? Ne baš. Ja? Čisto da znamo koliko smo ozbiljni za duhovni život. Ja čak nisam ni rekao što to znači pritisnuti do krajnjih granica. Možda vam to ne bi zvučalo toliko strašno. Ako je to, ajde, to bi mogu izdržati. Ali prvi je dojam. Prva je reakcija, otpor, a zapravo ja želim cijelim procesom uživati. Ego stalno hoće da ga se maze, da mu se daje zadovoljstvo stalno. To je kao dijete koje kao prvo pojedi ručak pa ćeš onda dobiti čokoladu. I sad, ono, toku muku sa djetetom, ne znamo kako s njim, nego ga stalno moramo potplaćivati. Svaki zalogaj onog povrća, mi mu damo jednu kockicu čokolade. Onda on još jedan zalogaj, mi mu damo kockicu čokolade. Isto tako radi? Zamislite na što ćemo ličiti probava sa tim izmiksanim sve unutra. Ne? Tako da, ono što je esencijalno u duhovnom životu da bi upoznali sebe je prestati nagrađivati sebe.
sa svim onim navikama i stvarima koje nam nisu nužne za naš biološki život, ali su nužne za našu promjenu da upoznamo sebe kakvi jesmo. Prestati se nepotrebno nagrađivati. A to znači trudit se da dobijemo nagradu, fizičku neko uživanje, neko stalno nešto trpati u usta, stalno nešto gurati u nos, u oči, u šta ja znam gdje. Non stop neko trljanje tijela od ovu materiju, non stop nešto, joj malo ovo, malo ono, pa sad. A? Kao na primjer kad vidimo, dobro to radimo svi mi, ali recimo posebno žene kad se srede za izlazak vani, neku posebnu večeru ili neki prijem ili tako nešto. Praktički oko 80% vremena je tu svjesnost o tome kako izgleda, stalno nešto popravljanje, non stop, čak i ako nema ogledala tu stalno povlačenje, ono za svaki slučaj da ne bude nešto, onda jesti, da se šminka ne razmaže, svjesnost po tome da nam je stalno to tu, stalno maska predstavlja sebe kakvi nismo. To je ta navika. I sad, od nekih stvari u životu treba fizički odustati da vidimo kako nam um reagira. Čisto za nas, za nikog drugog, za nikog drugog. On niko drugi ne mora znati ni vidjeti. Ne mora ni učitelj. On samo može dobiti report. Čuj, probala sam živjeti bez šminke tjedan dana i pobjegla sam glavom bez obzira u kozmetički salon, ne, nakon tjedan dana. Ili tako nešto. Ili probao sam bez cigareta ono, dva, tri tjedna i nisam mogao ničem drugom razmišljati nego o tome. Onda učitelj zna, ok, sad zna na kojim si nivou, čuj, ti si na tom i tom nivou, za tebe je prvi korak ovo. Nije ovo kao za ovog učenika, ne? Ti bi htio ovo već dosjeći, ali ti nisi još ozbiljan dovoljno da bi takve nagrade imao, da bi takve rezultate imao. Ti još uopće nisi ozbiljan, ti si još mala beba, ti se još ne želiš ni probuditi. Kad čujemo tu istinu o sebi, ono, pa ne, ali ja želim, ti misliš da želiš, to je tvoja slika, tvog ega, on ti želi predstaviti kao neko koji je full zainteresiran za duhovni život i želi ono najbolje, želi dostići ono najuzvišenije i biti povezan sa svim. Ali nisam spreman ostaviti svoje loše navike koje mi ne trebaju uopće u ovom životu, uopće. Nisam spreman ništa uložiti u to. I onda, kad to učitelj vidi, onda nam kaže na tom si nivou. I ako smo na tom nivou, prvo što nam učitelj kaže, ja nisam tvoj učitelj. Ja učim ozbiljnije učenike. I onda nam to fino pokosi ego do daske. I onda doma plakati dok ne odlučimo ozbiljno se baviti duhovnim životom. I onda dođemo, ono, ok, kaži mi što trebam raditi, ja učinit ću ono što se od mene traži. Ja? Nema više biranja. Kao u vojsci kad dođeš, jel? Ja ipak ovo ne bi. Molim. I to čak to neće doma materi poslati čači, nego u zatvor. Sad si došao, gotovo ti, ne? Dobro, to je vojska, duhovni život nije takav, naravno. Disciplina je još veća, u smislu, nije da zapovjednik te neće kazniti zato što nisi oglancao ili spremio krevet ili oglancao svoje čizme ili slične stvari. Nego nećeš dobiti nikakve rezultate. Bićeš prazan i šupalj kao što si bio prije. Nezadovoljan, jadan, bespomoćan, depresivan, bezvrijedan, osjećat ćemo to u sebi. A, hoćeš se maknuti od tih osjećaja? E, onda ćeš morati uložiti nešto. Morat ćeš uložiti nešto. Tako, usmjeravanje pažnje, znači da budemo svjesni ovog sadašnjeg trenutka, moramo istrenirati svoj um. A to traje, dame i gospodo, godinama. Godinama. Ja ne mogu za sebe reći da sam prošao onaj početnički trening. Ne znam, to ću tek vidjeti za 20 godina što sam prošao. Ne znam, ja sam mislio nakon 3-4 godine da sam savladao osnove. Nakon 10 godina sam se vratio od par koraka iza, prije tih osnova i krenuo sve od početka jer sam vidio da nisam savladao osnove. Nakon 10 godina. To su iluzije u kojima mi živimo. I ja vam samo kažem unaprijed. To se tako svakome događa ko ozbiljno krene. Razočarenja sa samim sobom, sa svojim ego, sa predstavom svojom koju mi stalno imamo o sebi, su konstantna onda pojava. To su najteži momenti onda u našem životu. Onda praktički mi nemamo snage, energije, volje, percepcije, uopće mjesta da budemo razočarani bilo s čim u ovom svijetu. Koliko zapravo vidimo da smo mi sami saboter svog vlastitog života. Kompletno od adrža. Onda ono shvaćanje koliko smo se prije ljutili na druge ljude, okrivljavali i tako dalje. Ajme. To prvo treba sjesti u glavu. Naši grijesi od prije. I onda reći, čekaj malo čovječe, ako sam ja to do sad radio toliko dugo, pa koje su moje navike onda? Kako ja mogu očekivati od sebe da će samo tako flipnut
s jedne strane na drugo. Ovo treba vježbat, udarat po ovome, dan, noć, svaki dan. Stalno imat vosljeda, ne želim ni dva dana ići u krivom smjeru. Nemam vremena. Ovome treba puno posla. Ok. To je dakle prva stvar, prvi sadržaj kuta gledanja je da kut gledanja, odnosno stalno moramo biti pažljivi da smo u sadašnjem trenutku. Dakle, ono što smo rekli je da isto u drugoj knjizi, da je jedan od simptoma da mislimo na sadašnji trenutak, odnosno da se vraćamo nazad na sadašnji trenutak, je način na koji dišemo. Sjetimo se, ja ne dišem punim plućima. Trbuh pluća, zadržati, otpustiti do kraja, isprazniti sve. Ponovo, skroz opušteno, udahnuti trbuhom, plućima, zadržati lagano, točno koliko nam paše, i ispustiti ga fino. Ništa usiljavati, točno, sve opušteno. Tako dah za dahom. Probamo tako minutu, dvije, tri, pa ćemo vidjeti kako on već traži da se makne od te aktivnosti. Ok, sad sam o tome previše razmišljao, sad idem nešto drugo. I ako se mi uspijemo, dakle, ovo je sada prvi korak, pokušajmo se sjetiti, zapisati sebi, koliko sam danas puta se prisjetio da pravilno dišem i koliko sam dugo bio svjestan prije nego što odlutam prirodno, po navici, koliko sam bio svjestan svog daha. Neka nam dah bude semafor, odnosno indikator da smo ili jesmo ili nismo u sadašnjem trenutku. Okay, to je tek prvi korak. Biti prisutan sada i onda kad smo prisutni u sadašnjem momentu, to idemo preko daha, ja sad dišem, ja sad postojim, sada dah ide kroz moje tijelo, to je sadašnji moment koji nam je najbliži. Biti svjestan toga je početak. Od tog sadašnjeg momenta možemo reći ja sad dišem unutar ove kreacije, unutar svih ovih planeta, unutar Božjeg postojanja. I onda tako počinjemo ekspandirati šta je sve u ovom momentu. I to u svakom momentu su te iste stvari ovdje. Svaki moment je u stvari ima isti sadržaj. Samo u drugim kombinacijama. Tako pomalo ekspandiramo. Što se dogodi onda? Ako uspijemo tako 15 minuta, 20 minuta, čak sat vremena ako možemo odvojiti i biti prisutan samo unutar jedne misli. Ja sam sada, ja dišem, ja postojim, ja jesam. To je neosporivo. Ja postojim i sada, i sada, i sada. Još uvijek me ima. Ja dišem, ja sam unutar svega. Ono što se dogodi je da um u tom momentu nije u prošlosti i nije u budućnosti i patnja se automatski smanjuje. I sada to napravimo jedan dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan, 40 dana za redom. To jednostavno nam mora postati navika. Mora nam to postati navika. A to je velika promjena u našem životu, na taj način potrošiti toliki dio vremena. A jogi zapravo kažu da bi tako trebalo svo svoje svjesno vrijeme potrošiti tokom dana. Svo, kompletni dan. Inače, zašto bi jedan dio vremena i jedan dio vremena tokom dana potrošio na nešto što je štetno za nas, što nas degradira? Meditacija je proces usmjeravanja uma na jedan objekt, na jednu misao. To je meditacija. Čin mi bivanje u sadašnjem momentu je proces meditacije, aktivne meditacije. Tako je, u svakoj aktivnosti, ako si tu prisutan, ti meditiraš i imaš beneficije te meditacije. Naravno da je puno dublja meditacija kad odvojimo se od svega, kad jednostavno smo u miru negdje, kad možemo naći svoj kutak da nas ništa ne uznemiruje i uvući se unutra i baš biti u tom miru i fokusirati se samo na jednu misao, mantru, molitvu, oblik ili tako dalje. Ok, dakle, to je prvi sadržaj. Tu moramo biti prisutni što dulje. Drugi sadržaj, odnosno druga bitna komponenta je sadašnji trenutak. Sadašnji trenutak treba kut gledanja koji je istinit, a ne lažan. Nije dovoljno se samo fokusirati se na to, nego moramo o sadašnjosti razmišljati na način koji je istinit, a ne koji smo mi zamislili, a možda baš i nije tako. Znači, moramo provjeriti našu briju u glavi, naše meditacije na sadašnji moment sa svojim učiteljem
Da li ja ispravno razmišljam o sadašnjem momentu, da li ubacujem komponente koje su neistinite ili relativne, ne želim da je moj kut gledanja na sadašnjost pogrešan. Dakle, neistiniti kut gledanja iskrivljuje sadašnjost i zbog toga ljudi bježe u prošlost ili budućnost. Jedini razlog zašto smo mi skloni da razmišljamo o prošlosti i budućnosti je zato što nemamo pravilnu percepciju sadašnjeg momenta. Ono što mi mislimo o sadašnjosti i kako mi gledamo na sadašnjosti je krivo. I onda je refleksija takva, nezadovoljavajuća, kriva, i mi prirodno bježimo u prošlost i budućnost. A zašto imamo neispravno stav? Zato što nemamo dovoljno znanja o tome. Nemamo apsolutnog znanja o sadašnjem momentu. Tako je. Površni kut gledanja također iskrivljuje sadašnjost. Ne samo netočni, kao da je neko totalno u krivu, to je jedna stvar, a drugo, dovoljno da je površan i naš život će se isto tako osjećati. Površno, kao da živimo onako polusno. Što više znamo o sadašnjem trenutku, to ga ispravnije gledamo, a to je osnova za osjećaje harmonije i mira. Znači, moramo puno znati o tome što se događa sada. Inače, znanje o jednom objektu, produbljivanje znanja o jednom objektu, povezujući ga sa svim stvarima, pojavama u ovom svijetu, se zove ontologija. To ste čuli, ja sam to spominjao. I ta naša ontologija o svačemu što doživljamo, o svemu što doživljamo oko nas, mora se uvijek produbljivati. Kaže se, svaki moment koji provedemo u sadašnjosti bi trebao biti dublji od onog prethodnog. Trebao bi nam otkriti više. To bi bilo pravilno bivstvovanje u sadašnjosti. Nijedan moment ne smije biti isti kao i onaj prije, mora biti napredak uvijek. Ne, ono mora, u smislu da bi to trebalo biti priroda. Kao ako rijeka teče, svakom sekunde smo dalje od naše polazne točke. Jel tako? To je aksiomatski, jednostavno se podrazumijeva. Tako isto, ako smo u sadašnjem momentu i što dulje provodimo aktivno, neprekinuto, to nas dalje odnese ta rijeka u duhovni napredak, odnosno u bolje razumijevanje, odnosno ontologiju svega što se oko nas događa. Što je dublja ontologija, to je osjećaj zadovoljstva sa svojim postojanjem, dublji i veći, intenzivniji. Znanje oslobađa. Znanje oslobađa od patnje. To je to pravo znanje, naravno. I treća stvar. Ovo je možda zanimljivo, možda niste očekivali, ali sadašnji trenutak lakše je doživjeti na osobnom nego na neosobnom nivou. Sad ćemo ovo malo objasniti što to znači. To je ono, sadašnji trenutak, ono kad sam rekao, dakle, ako pokušamo zamisliti kako izgleda sadašnji trenutak, uvijek ćemo se fokusirati prvo na forme i osjećaje koji se tiču našeg tijela i uma, a rijetko kao na viziju sveukupne kreacije koja se odvija u svim smjerovima i dimenzijama. To je kad sam rekao kako zamišljamo to realnost u svim smjerovima i dimenzijama, ono neograničeno, ono nikako. Možda je to neka vizija kao planeta i tako nešto, ali to je gdje su ostale dimenzije? Gdje su druge vrste ono postojanja? Gdje su univerzumi koji imaju 16 dimenzija? Kako to uopće izgleda? Ha? Mi ne možemo to zamisliti, mi smo ove četiri ovdje, ne? Tako, pošto je duša osoba, individua, mora doživjeti sadašnjost kao osoba ili individua. To je moguće jedino u interakciji s drugom osobom. Kako ćemo nešto doživjeti kao osobu ako to što doživljavamo nije osoba? Mi ne možemo nebo doživjeti prisno i osobno. Možemo fantazirati o tome, nebo ja te volim i ti voliš mene, ali to je naše zamišljanje, da budemo iskreni, to je poetično izražavanje, možda našeg cijenjenja neba i što ti ja znam. Ali nebo s nama nema nikakav odnos. Ima odnos, ali ne osobni, nego neosobni. Jel' tako? Nebo s nama ima neosobni odnos. Dok pas, na primjer, s nama ima osobni odnos. Čak i muha može. Cijeli dan je ova glupa muha. Imamo osobni odnos s njom. Ova glupa muha, zašto si je oslovio, nego zato što je doživljavaš kao osobu? Ili je doživljavamo je na osobni način? Znači, nisam da, znam da sam shvatila, znači pošto je duša
osoba, da? Znači da bi doživjela nešto, mora u materijalnom svijetu, mora imati odnos. Osobni odnos s tim. A osobni odnos je moguć jedino sa drugim osobama. Sad, kako sa sadašnjosti imati osobni odnos? Ima li neku ideju? Znači, uvjeti su. Duša mora imati odnos sa drugom osobom da bi taj odnos bio osoban, lični, jel? Ono. Kako sa sadašnjosti imati osoban odnos? Sa ovim ukupnim momentom koji se događa oko nas. Promjenom percepcije na način da se sve doživljava kao osoba. Aha. Bravo. Jako dobro rečeno. Dakle, to je moguće jedino u interakciji s drugom osobom, ali ne s osobama iz pojavnog svijeta oko nas, jer su oni samo dio sadašnjosti, mi govorimo o cjelokupnoj sadašnjosti, već se ovdje upućuje na to da je sadašnji trenutak zapravo osoba. Odnosno, živo biće koje ima interakciju s nama u svakom momentu. Jedna od definicija Boga je da je Bog sveukupnost svega u svakom trenutku. Drugim riječima, sve što se događa oko nas u čitavom prostoru i vremenu, bili mi toga svjesni ili ne, jest nešto što se popularno naziva Bog ili svevišnji gospodin, stvoritelj, izvor itd. Ukoliko smo svjesni ove činjenice, naše viđenje sadašnjeg trenutka mora biti daleko drukčije od ovog što smo do sada doživljavali. Više nije ograničeno na ono što se meni događa, odnosno mom egu, tijelu, nego razumijemo da sve što se događa svim ljudima, tako i meni, svim osobama, u svakom momentu je zapravo Bog. To je Bog. Osobno. Više ne promatramo stvari i ljude, već imamo interakciju direktno sa svevišnjim Bogom, izvorom čitave kreacije i svega što postoji i ne postoji također. Kažete, Bog može učiniti sve što je moguće. Ne, Bog može učiniti ono što nije moguće, da se razumijemo. Bog je kreirao sve što postoji i ono što ne postoji. Da, je sve da, to kad si rekao da li imati kao osjećaj, znanje ili kao, na koji način, ako nešto radimo u sadašnjem trenutku, kako da si što više podsjetimo i da proširimo to, te svoje horizonte i da znamo da je sveukupnost ovog trenutka Bog i sve što se događa u sadašnjem trenutku. Tako, to se radi preko... Kako u praksi to... Da, da. Evo, objasnit ću samo na to. Znači, više ne promatramo stvari i ljude, već imamo interakciju sa svevišnjim Bogom. Taj odnos mora biti osoban kako bi nas istinski privukao i ispunio, jer smo mi osobe. Naša introspekcija tada prelazi u dijalog, razgovor i općenito odnos s osobom, a ne stvarima koji su samo mali dijelići čitave kreacije koja nas okružuje. E sada ovako, da bi mogli imati takvu osobnu interakciju sa Bogom u svakom momentu, to znači i ta bubica, i taj oblak, i taj vjetar, i ta osoba koja ti je nešto rekla, i kamenčić koji ti je pao na glavu, i možda se gale pokakao na rame, i možda si zapela i razbila prst, nokat, možda ti je neko uzeo novce, možda čekaš red pola sata duže nego što. To je sve interakcija sa Bogom. Ali je, postaje interakcija s Bogom, tek kad mi odlučimo biti toga svjesni i prihvatiti to na taj način. U protivnom, Bog ostaje rezerviran i neosoban. I mi ne osjećamo dodir ni sa kim u ovom svijetu. I zato plazimo po drugima, jer želimo zamijeniti taj sveobuhvatni odnos sadašnjosti sa malim dijelićem sadašnjosti, s tobom. To je ono, kapljica vode u pustinji. Mi imamo takav kapacitet da nama treba sve u svakom momentu. Mi se s ničim drugim nećemo zadovoljiti. Sve, mi želimo osjećati da smo dio svega, povezani u svakom momentu sa svime što postoji, a to je Bog. Tako lakše doživljavamo stvari, nije da je to sa izmišljeno, jer nama je lakše, nego je Bog i neosoban, znači sveukupna kreacija, i također osoban, dakle, ta kreacija ima osoban odnos s nama. I što je taj osoban odnos? Sve ono što nam se događa. Mi moramo, da bi taj odnos bio osoban, razviti to, aha, što mi sad želiš reći? Aha, jučer sam te pitao to, a sad mi je ovo, odnos... Kao dvije osobe. Zašto me ona sad tako gleda? I se ona to meni smije. Onda batit ću jedan pogled čisto da vidim. Pa će joj prići, pa će joj nešto pitati. Ne uvijek odmah direktno. Jer tako nećemo ni drugim ljudima odmah prići direktno i kaj,
Imaš ti namjeru imati fizičke odnose sa mnom? Možda se upito brat, rodit moju djecu, to bi odmah bilo, daj, polako. Polako, dobij me, privuci me, veži me. Tako isto i Bog hoće, dobij me. Da se ponovno zaljubimo, drugim riječima. To mora biti odnos ljubavi. A to se događa preko toga da komuniciramo, da diskutiramo o tome što nam se događa unutar sebe, da se obraćamo tome što nam se događa. Kao da je zapravo iza toga stoji osoba. Ali je skrivena iza ove materije, zato što mi u ovom svijetu smo došli da ga ne gledamo. Da ga nema. Da budemo odvojeni od njega. I sada mi njega moramo prizivati nazad. Molim te, dođi nazad u moj život. Ali to moramo stvarno uvjeriti ga da je to ono što mi želimo. Ali ako to nije ono što mi želimo, Bog onda ne želi nam se nametati. Jer nam automatski narušava naš slobodan izbor i slobodnu volju. A to je nemoguće. On nas je stvorio da budemo kompletno slobodni uvijek. Čak i kad smo ovako zarobljeni sa svim ovim uvjetovanostima i egom i umom i inteligencijom u materijalnom svijetu, mi još uvijek imamo slobodnu volju da ono što smo odlučili kad smo došli u ovaj svijet, da bude istina dok god mi ne odlučimo suprotno, a to je da ja ne želim živjeti s Bogom. To smo mi. To je ego. Ego ne želi Boga. Ego želi biti Bog. I zato sebe uvijek stavlja u centar pažnje. Uvijek on u komi, uvijek strah od ovoga, strah od onoga. A kada mi doživljamo sve na vječnom, u vječnom odnosu, sa svim imamo osobni odnos sa Bogom, ego tu nema, gotovo je s njim, on je bačen na tavan, u podrum i s njim se više ne bavimo. Čim se prestanemo baviti sa egom, sve postane savršeno u našem životu. Ljudi misle da mora se baviti sa sobom kao sa egom, ne, ne, to je upravo ono što ego želi. I zato ti nameće razne bolove, išijase, reume, prijetnje ove, prijetnje one, samo da bi usmjerili pažnju na njega. Čim usmjerimo pažnju na njega, naša svrha postojanja u materijalnom svijetu je ispunjena, a to je da ne mislimo na Boga. Zaboravimo da je sve što nas okružuje, uključujući i naš lažni ego, da je to sve interakcija sa Bogom, osobna interakcija. I to se vježba ono na način koji nam je to najlakši, sa drugim ljudima koji su osobe. Znači, više ne doživljavam tebe kao ženu koja je druga neka osoba i tako dalje, nego te doživljavam kao predstavnika Boga. I tretiram te kao što bi tretirao Boga, da znam da je on stvarno u tvom tijelu i da on sad i da je on sve to što ja vidim kao tebe, da je on to i da me testira. Sigurno bi da bi to znamo, drugačije bi se ponašali. Bili bi ono najbolje što možemo biti, jel tako? Onda mi je on, Bog je tu, joj. Sve, ono, želimo biti divni i krasni, ništa negativno, ono, što sad negativno, Bog je kraj tebe, ne? Kako možeš negativno razmišljati, kako se možeš brinuti za rentu, za kredite, za bolesti neke, za smrt? Pa Bog je tu, to znači Bog postoji i ti si vječan i on je vječan, ne boj se, smrt ne postoji. A, gotovo je s tim pričama, smrt ne postoji. Ja imam sad, ono, druge zanimacije, a to je da u svemu vidim komunikaciju s njim. I to se polako isto tako vježba. Ali ako nam je um uznemiren i ako imamo neispravno znanje o tome šta je Bog i šta je svijet oko nas, nikud mi nećemo stići. Jednostavno, mi ćemo onda živimo u svijetu fantazije, a to je svijet patnje. Svijet fantazije je svijet patnje. Kruno, imaš isto tamo, znaš gdje je onaj drugi, skroz tamo kroz hodnik, upaljeno već svijet. To znači, Bog je samo u sadašnjem. Samo u sadašnjem, da. Za nas. Mi možemo imati odnos sa Bogom samo ako smo u sadašnjem trenutku. Prošlost i budućnost, nula. Ništa, tu smo odvojeni od Boga. Odvojeni od Boga. Dakle, ne? Ja malo drugačije gledam. Aha. Naša svjesnost, mi smo stalno, on je tu prisutan, mi smo s njim u interakciji. Naša svjesnost o tome nije uvijek. Je, to sam htio reći, ali to je jedino što vrijedi. Ako ti nisi svjestan da je Bog tu, onda je za tebe kao da Boga nema. Ti nemaš beneficije koje ima osoba koja je svjesna. Znaš, jednostavno ti Bog neće dati simptome zbog toga, ono, prisutnosti Boga i tog naših sreća, ono, blaženstvo, spokoj, mir, sve savršeno. Ako ti zapravo nisi svjestan njega. A rečeno je, mi sad to možda ne osjećamo i izgleda kao ne fair, pa ja želim biti svjestan Boga. Zašto onda nisam? Imam osjećaj kao da mi je to oduzeto. Ali zapravo mi smo vježbali dugo, dugo života i reinkarnacija, mi smo vježbali da budemo svjesni nečeg drugog. Dovoljno da budemo svjesni nečeg drugog, to već nije Bog.
Razumiješ, ono u tom smislu, u našoj svijesti. Da mi kažemo, ti si ti, ti nisi Bog. Odnosno, ti nisi dio tog iskustva koji se zove Bog. I jasno se u svojoj svijesti odvojio od toga. Odvojio od Boga zapravo. I nemam one simptome, nemam onu, onaj život, nagradu, da to nije no, nagradu, to je znači, priroda moja, nemam ono što bi trebao imati. Tako je, mi sa svojim svješću blokiramo Boga. I sad pazite ovo. Mi, koji smo mali, sićušni, beznačajno sićušni, sa svojim svjesnošću blokiramo Boga. Bog nam je dao tu mogućnost da mi njega blokiramo. To se zove ljubav. A ne, ti ćeš mene blokirati, ti ne znaš nikakvu moć, ja sam Bog. On je to mogao napraviti. Ali ne, tolika ljubav i povjerenje u nas, tolika zaljubljenost njega u nas, da nam je rekao, možeš ti mene blokirati ako hoćeš i ja ti ne mogu ništa. Ono u smislu, ne mogu kršiti tvoju prirodu da si slobodan. I stoga naš odabir da ponovno se vratimo u tu svjesnost da ga doživljavamo svugdje oko nas, je, mora biti naš slobodan odabir. Drugi rečeno, moći ćeš to iskusiti i morat ću to iskusiti. Da. Ja kao Bog ću to morat iskusiti. Da. To moći iskusiti, da. A ja kao Bog morat ću to iskusiti. Kako misliš? Jesi ti odabrao da to iskusi, pa da. To mora. A, Bog onda da, ali on želi, on, ali on uvijek želi, da. On nema izbora nego da nas voli, upravo to. Ako iko ograničen, onda je Bog. On mora voljeti. To je njegova ograničenost. A mi ne moramo. To je naša neograničenost. A zapravo, kad odaberemo ne, mi se ograničavamo. Naprimjer, čovjek koji uzima heroin je slobodan, jel tako, da uzima heroin. No, međutim, taj odabir mu uklanja sve druge slobode iz njegovog života. Ne može više biti zdrav, prihvaćen, imati normalan posao, živjeti dugo, imati išta stabilno u svom životu, imati sređene financije. Ta sloboda mi je onda ukinuta. I kad mi odlučimo raditi i vidjeti svijet na svoj način, onda sve ovo ostalo eliminiramo. Onda smo tek neslobodni. Kad odaberemo biti slobodni od Boga, tek onda zapravo postanemo neslobodni. Iako se i to zove sloboda, i to je dio savršene naše apsolutne slobode, da Bogu kažemo ne. To je ono što je mene osobno inspiriralo u duhovnom životu, da Bog nama ne brani da ga u svojoj svijesti maknemo sebe kao da on ne postoji. To ne bi niko, to je kao da imamo recimo nekog čovjeka koji živi sa ženom koja mijenja muškarce kad god ona hoće, on nju jednako voli kao da se ništa ne događa, on je svega toga svjestan i nema problema, ili obrnuto žena koja uopće ne samo to, nego kad on želi s nekom drugom ženom biti, ona mu zapravo odabere i namjesti neku super za koga zna da će s njom biti jako sretan. Zamislite to, može žene, ali možete sebe zamisliti u tom položaju. Toliko ljubav imati prema nekom muškarcu, da koje gode... A, to bi stvarno bila ljubav, jel tako? Ali stvarno biti u tome i nemati tu kontrolu više nad drugom osobom, znaš, ti samo mene i samo ti ja dajem i niko drugi, ne? A? O meni ovisiš i tako dalje. To je položaj Boga. Mi zapravo s drugim ljudima želimo manipulirati na način na koji mi zamišljamo da Bog s nama manipulira. Ja. Ali ona bezuvjetna ljubav, ja, to bi se trebalo prakticirati. To kad probamo samo to. To je tolika nagrada, mislim. Bude nam žao što smo prije život proveli u takvom jadu i siromaštvu unutar srca. Ja. E sad za kraj, simptomi boravka u sadašnjem trenutku. Ove neke stvari koje su mi pale na pamet, koje bi se mogle još ekspandirati, ali možda nešto što nam je osnovno za početak. To bi trebalo biti, dakle, za razliku od toga kad nismo u sadašnjem trenutku. Tu ćemo sigurno vidjeti razliku, znači ovo su različiti doživljaji. Ispunjenost smislom postojanja. Sve nam ima smisla onda. Sve nam je povezano. Sve nam se uklapa. Sve ima svoje mjesto sada. Sve kužimo, sve je povezano. Ispunjenost, totalna ispunjenost smislom postojanja. I jasnoća putem kojim idemo. Jasnoća puta kojim idemo. Jasno nam je da idemo pravim putem. Jasno. Onda nema ono da se foliramo da je jasno, da se nadamo da je jasno. Jasno nam je, vidimo. Dalje, osjećaj potpune sigurnosti.
potpune, znači u svim aspektima našeg postojanja. Sigurnost, ne osjećamo se nesigurnim. Dalje, doživljaj ljepote i obilja u svakoj pojavi. U svemu možemo vidjeti ljepotu, obilje neko, svemu što god vidimo možemo malo analizirati, ufiksirati se u to što vidimo i tu doživjeti neku ljepotu. Ne samo neku, nego neku predivnu ljepotu. Dalje, doživljaj povezanosti sa svime što promatramo. Doživljaj nije samo osjećaj, već i znanje da smo povezani i na koji način smo povezani. Doživljaj povezanosti sa svime što promatramo. Dalje, vjera u ljekovitost svega što doživljavamo. Ljekovitost. Dalje, sveprisutna radost zbog prisustva i sudjelovanja u procesu života. Radost zbog prisustva i sudjelovanja u procesu života i vječnosti. Znači, sama činjenica da smo živi, da smo dio života, živih bića, i da smo to oduvijek i zauvijek dio kluba koji nikad neće prestati postojati. A radost da se samo sjetimo to, ej, još jedan dan u tvom vječnom životu kojeg nikad nećeš izgubiti, ovo je samo jedan od dana koji nikad nećeš izgubiti. Dakle, i sudjelovanje u procesu života i vječnosti i jak osjećaj dobrodošlice svakom sljedećem trenutku koji dolazi u našu sadašnjost. Jak osjećaj dobrodošlice. To je stalno prisutno u nama, bez obzira, to znači mi ne predviđamo momente koji će doći, mi ne znamo kakvi će biti i ne zanima nas. Jednostavno imamo dobrodošlicu samo dođi. Znači, osjećaj dobrodošlice svakom sljedećem trenutku koji dolazi u našu sadašnjost. Treba nešto ponoviti još? Treba nešto dopisati? Dakle, to su neke, ali mislim to je dovoljno, samo da imamo ispunjenost smislom postojanja. To je ono prva stvar. Samo da to imamo jasno u životu kontinuirano, mi bi ovako išli na okno. La, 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 la. Vidio si Kristina takve po ulici, ti je kugle zemljske. Ha, vidio si, ti? Ne, pitan te. Da li sam ja vidio? Ne viđaš. Znači, ja sam opet sam... možda se vidi. Da, da, da. Ja zapravo u životu isključivo, trudim se da budem isključivo u prisustvu takvih ljudi. To neko kuca? Da, ne da. Da, da. Neko blokira? Blokirao Opel Astra. Crna ovca, evo je. Šta smo ono govorili? Da, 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 da. To je, dakle, moja posvećenost bila, moja misija da se uvijek družim stvari s takvim ljudima. I to je ono što ja gledam sa možda kratkim pauzama, ali mislim, čak svaki dan ja vidim takvu osobu. Koja je, uvijek izražava radost i ovakva ushićenja, znači to. Tako, to je poanta da se trebamo družiti s ljudima koji tako doživljavaju život. I oni nas zaraze s tim. To je nemoguće tome odoljeti. Nemoguće tome odoljeti. Imaš spoznaje o tome kako su oni došli do znanja koje rezultira u takvom praksu. Pa da, u istoj školi sam bio, pa ja sam se pridružio školi, ljudi koji su mi tako djelovali na početku meni, dok ja još nisam bio tako, ja sam rekao ja to želim. I otišao sam u tu školu, to je pravac koji sam ja studirao, još uvijek studiram, taj vajšnavizam, ne? Vajšnavizam se zove, da, to je dio vedske prakse. Teologija, filozofija i praksa. I obuhvaća sve aspekte našeg života, vajšnavizam. Praktikant se zove Vaishnava Bhakta. Bhakta je posvećenik. A Vaishnava, dakle, možete to istražiti, ima na Wikipedia isto o tome piše. Mislim da su Vaishnave to i napisali.
kao što ima džainizam, kao što ima šivaizam, kao što ima Rama sampradaja, Lakšmi sampradaja, Rudra sampradaja, sampradaja je smjerka. Tako isto ima i Vaishnava sampradaja. Vaishnava sampradaja se posebno fokusira na to da je odnos sa Bogom u ljubavi dvije zaljubljene osobe. Da je to najbolji odnos sa Bogom, da se tome najviše teži, da se to zove bhakti. Čuli ste reći bhakti, bhakti yoga, dakle odnos sa Bogom u čistoj ljubavi. Bezuvjetno je čistoj ljubavi, potpuna opčaranost, zaljubljenost, intoksiciranost sa odnosom. Ne neko ono užas prema Bogu ili neko veliko strahopoštovanje i tako dalje. Poštovanje naravno, ali ne u strah. Ne u strah, već totalno zaljubljenost. Gdje duša postane toliko opčinjena sa Bogom i odnosom s njim, da zaboravlja da je on stvarno Bog. Doživljava ga kao svog prijatelja, ljubavnika, oca, sina, koji god odnos da želi imati, koji god odnos da duša, svaka duša ima svoj posebni odnos sa Bogom. Postoji pet osnovnih odnosa koje možemo imati sa Bogom. Ja. I svako od nas ima jedan od tih odnosa kao priroda naš prema Bogu, koji mi želimo doživljavati Boga. Ja. I kroz ovu vajšnavsku praksu se uči na koji način razviti svoj odnos sa Bogom. Niko ne može reći koji je tvoj odnos sa Bogom, već se u tebi probuđuje to i onda mi polako spoznajemo i imamo taj put sa Bogom, taj posebni odnos. Ja. I kaže se da Bog ima ekskluzivan odnos sa svima nama. Drugim riječima, kad mi imamo odnos sa Bogom, kad imamo te osjećaje, mi imamo osjećaj da on samo za nas rezerviran. Da nije ono, ne mogu do 8 sati se posvetiti, tebi imam drugog posla i tako dalje. Nego onog momenta kad mi želimo, on je tu. I točno intimno prisutan u našem životu i takav odnos ima s nama. On nas tretira kao osobu. Daje nam ono što nam treba, oduzima nam ono što nam smeta i ne treba. Točno nama. Drugčije meni, drugčije njoj, drugčije tebi, drugčije vam. To se zove personalni odnos. I ono što sam ja vidio, da kad osoba se trudi u životu, na taj način ima, dakle, ono, nazad na zaljubljenost. Nazad na zaljubljenost, ne na razočaranost, ne za strah, ne na ono poniženost i tako dalje, nego na zaljubljenost. To je esencija postojanja. Biti zaljubljen, zaigran i intoksiciran sa Bogom. Igra, ljubav i kad kažem intoksiciran, to znači da zaboravimo ko je stvarno Bog. Jer kad bi mi bili s njim non stop, mi bi nas da, o Bože, ti si izvor svih svjetova, ti si, ja sam tako sićušan, ti si tako velik, molim te, oprosti mi, daj da te služim ovo, ali onda je njemu dosadno. On bi htio i druge odnose imati. On bi htio se grliti s nama, pričati s nama, jahat nama na leđima, da mi njemu jašemo na leđima. Da imamo odnos da ga hranimo, da on nas hrani možda, da se skupa šetamo. Personalan odnos. I to ne mislim ovdje u materijalnom svijetu. Mislim na duhovni svijet, koji je realniji od ovog materijalnog svijeta. Realniji. To znači ovako, kad pričamo, kad naš um nas vodi u sukoda, to znači da mi možemo njega usmjeriti na priču sa Bogom. Priču sa Bogom, da. A da bi mogli ga usmjeriti na priču sa Bogom, mi moramo znati tko je Bog i kakav je on, kakav je njegov karakter, da ne bi pričali s njim kao da pričamo s nekim vragom crnim, jel? Ili nekom osobom koja nas sudi, kažnjava, koja nam zamjera i proklinje nas, koja nam se osvećuje, znaš, i uhodi nas i tako dalje i tako dalje. A ako imamo i malo taj stav dok se obraćamo, smatra se da se ne obraćamo Bogu. Nismo na toj frekvenciji i on jednostavno kaže, čuj, ja vidim da ti želiš meni obraćati, ali ja nisam to što ti misliš u glavi, stoga ništa od odnosa. Mogu samo, neću prepričavati jedan svoj san, ali ovako sad da ne ide na širinu. Uglavnom, ja sam postavila pitanje u tom snu, a ljubavi moja, di si tako druga? I u tom času kad sam ja to postala, to je na ovome budnom stanju, ajmo ga tako nazvati, se ne može doživjeti ljubav. I u tom trenu kad sam ja tu neku erupciju snu doživila, ja sam počela plakati i upitala sam se kako ja mogu bez ovog disat, kako ja mogu živjeti bez ovog, kako sam ja to zaboravila. I ja se u plaću budim i kako sam se ja probudila normalno, to se sve raspršilo. Sve raspršilo, da. To je to. To je taj početak kad mi shvatimo da smo mi njega napustili
i da sad živimo bez te njegove ljubavi. To je, ja prvi put kad sam to doživio, ja sam jedva preživio to plakanje. A nisam znao zašto plaće. To je bilo na samom početku duhovnog života, nisam još u hramu otišao živjeti. Uopće nisam nikakve zavjete, ali samo sam počeo se interesirati za to, ovako nešto kao i vi, malo mantrati, malo onako čitati to nešto, ove knjige od Prabhupada i tako. Ali još uvijek ja nisam ništa striktno slijedio i tako dalje. I onda sam upalio jednu duhovnu glazbu koja baš govori o tome našem odnosu sa Bogom, ali na sanskrit, nisam ništa to razumio. Ali sami ti zvukovi, taj nježan glas te žene koja je pjevala to, Baktine koja je to pjevala s ljubavlju, samo odjednom ono. I samo vizija, kako Bog, ja zapravo odlazim od njega, ne želim ga. I ono, imao sam taj doživljaj da sam ja njega povrijedio, napustio, da je u meni problem. Da sam ja to odabrao i bum, po srcu, ta ganuće, taj osjećaj da sam ja napravio užasnu jednu stvar, na kojoj mi niko ne zamjera, ja sam ispašan zbog toga. A šta me čeka zapravo, ne? Samo da odlučim. To me toliko pogodilo, ja mislim da sam ja sigurno sat vremena ridao. Neopisivim, ja sam, ono, nisam mogu zaustaviti suze, to je samo ovako teklo, a ono, mislim se, daj zaustavi se, pa šta ti je, pa nije ovo je novo meni. Nemam ja ove vizije, ja nemam ovo znanje, odakle mi to. Jednostavno se Bog, Krišna mi se ubacio u moje srce i rekao mi, ajde, sad je vrijeme da te podsjetim da ti mene voliš, ja, da ti mene želiš i ja tebe i tako dalje. I takvih doživljava sam imao još više puta, posebno zato što sam ja radio tu posebnu službu, mislim posebnu sad, u smislu da je najteža i najuzvišenija u našoj samoj praksi, a to je pjevanje svetih imena, dakle širenje ljubavi prema Bogu s osjećajima da on tim, javnosti van. U svijetu koji to uopće ne želi. I ne poznaje, i ne zanima ga, i... a mi dođemo i širimo tu ljubav prema Bogu. Znači pjevati u zanosu, to je ta poanta. Pjevati kao da dozivamo Boga, molim te, izbavi me iz ovog pakla, želim samo tebe. Sa tim osjećajem kad pjevamo, svaka duša to osjeti. I ako to radimo pravilno, mi ćemo privući duše koje će doći i reći ja bi to. I to je ono što sam ja doživljavao ono zadnjih 20 godina. Upravo to, izađem van i kažem nešto sa osjećajem, sa vjerom u to, da sam ja to doživio, i osoba odmah pusti sve štitove, odluči kompletno promijeniti svoj život. Samo tako je čista mira u roku od pola sata uvjeravanja. Odluči ona obrijat glavu, pustiti onaj repić, promijeniti stil života, ono, na šok njegove i njezine okoline. Kako je to moguće, kako to ljudi mogu raditi, ono, zato što su osjetili topovsku granatu, ono, topovsku granatu ljubavi i one krivnje zbog toga što smo, one žalosti da smo napustili savršenu osobu, ne? Reci. Prije nego ćemo doći ovdje danas, djevojčica koja je bila ovdje danas nije mogla, kaže, pitaj Kristijana, možda će on imati znanje sfere koje proučavaju s drugim izvodima, a bilo će druge zanimati. Ko se to bacio između mene i kreatora da se ja budim po nekoliko puta po noći i da se praktično 10 minuta već nisam spavao? Nudi se nekako objašnjenje takvih situacija i kako bi se to dalo... Zašto ne može spavati? Da, i zašto se budi po 4-5. On stava količinski ljubav. I mislim toga je namoguće određenje faze sna s određenim obrascem vibracijonim. Hvala Bogu, ono što mi propušta mogućnost da relaksiram tijelo i da se odbori na pravi način. To je njegov... Ako je vjerovati znanstvenoj misli, spečatovi, ono majstri znanosti. Ovo je treba toliko vremena da bi se možda okay. Jer nudi svjetsko znanje koje se poučava. Naravno. Okay. Postoje stvari koje uznemiruju sam čisto na materijalnom nivou. Čak i da recimo imaš dobru duhovnu praksu, ako živiš podzemne vode i energije razne, mogu te uznemiriti sam. Nešto ti nužno uspori tvoj duhovni napredak, kad će ti napraviti da malo materijalno se patiš. Ali to nema veze sa duhovnošću, ti možeš patiti duhovno napredak. To je jedno ide s drugim. Ili bez. Ali može i jedno s drugim ići. Ok, druga stvar je da li kako jede, kada ide spavati, to bi trebalo biti. Pod pretpostavkom da je sve to ok. I dalje ima takve snove, ja bih rekao to su snove osobe koja se čak krivi. Zato što nešto krivo radi u životu. Ali nije toga svjesna, to je podsvjesna krivnja koja se ispaljuje onda kroz snove. Kada osoba je usmjerena, kada ima
ispunjenost smislom postojanja i jasnoću puta koji ide. Snovi su samo zatvorimo oči, mi smo u snu. I samo se probudimo kompletno odmorni, ono, uopće se ne sjećamo ni sna ni ničega, to je prava stvar. Ali ako je uznemireno, znači da je um uznemiren s nečim, znači nešto nije kako treba. Može li se dogoditi da oni koji su odlučni u ovoj inkarnaciji, u ovom sadašnjem vremenu prostoru, igrati se Boga, da se umaknu svojim programom, to je softverom, i da uđu u naš um sa tim novim sadržajima koji nisu nužno božanski? Niko ne može ući u naš um. Niko. Niko od živih bića. Bog je već u našem umu, on je u svemu, on je um, on je ego, on je inteligencija, on je svaka molekula našeg tijela. On je svjestan cijele svoje kreacije, svake molekule. To je aksiomatski, to se podrazumijeva. Vanjski ljudi ne mogu. Kao mozak sam vam dozvoljeno. Moramo to uvod reći da se razumiješ. Znači ja gledam nekako kao mozak je hardware, u taj hardware može neko uključiti svoj software, to su programi, a to zovemo onda um. Ja? Programe može, ali... Tehničko-tehnološki, a Bog me i bez tehničko-tehnoloških rješenja, ja mislim da je to moguće. Na nematerijalno radim, samo mislimo da nije moguće, što tako? Ako smo mi otvoreni za to, ako smo mi otvoreni za to, onda može, a ako nismo otvoreni za to, onda ne može. Ali ako smo otvoreni za to, onda se nemamo što buniti, bili smo otvoreni za to, razumiješ? Tako ako osoba živi otvorena za sugestije od strane negativnih energija. Hvala Bogu, ja sam išao prvi razred, možda sam priželjkivao, a poslali smo otac i mati, pa sam išao u drugi sad tako. Drugi rečno, ja sam bio otvoren za te programe. Da, tako. To mogu u crkvi, to mogu na ulici, bilo gdje. Da, kao djeca... Revizija, politika, bilo što. Da, kao djeca ne smatra se da smo odgovorni za to što smo dopustili to, već smatra da smo to zaslužili prijašnjim aktovima u prošlom životu, tako da onda sve jedno zaslužili smo, prizvali smo, dobili smo te programe i mi smo odgovorni za njih. Ako imaš loše programe zbog djetinjstva, roditelja, crkve, institucije države i tako dalje, to je tvoj problem, morat ćeš ih ti riješiti bez obzira ko ti ih je dao. To je ta esencija. Ako osoba ima krive programe koji dopuštaju svakakve duhove i nema ni da se ono šaraju po njegovom umu, to je njegov problem, a to nije volja Božja. Znam, ali nije dovoljno biti odrušen kao što je, na primjer, ja, jesam i svako drugi. Uzeti opat pa izbaci smeće. Prvo treba imati moć osuđivanja. Što je smeće, da. Tako je, pa ga izbaza. A što je koristan gnoj možda za kasnije? Za... Tako se odreda. Tako je, da. Ja, ja. Imaš pravog mudraca koji ima pravo znanje i onda donijeti mi s tom smeća što sam izbacio. Tako je, upravo to. To su te dvije operacije. To, izbazio, i tekako. Koraci se to, vidiš? Sve to sistematski. To meni jasno. Tako je, da. Znači, osobe s kojim se žale da neko drugi na njih utječe ovo, ono, ja im ne dajem nikakvog kredibiliteta, kažem, no, ne prihvaćam, nema nikakvih urota, nema nikakvih entiteta koje ulaze u tebe van tvoje volje, to je sve tvoja volja. Ali nije moja volja, je, ali kako je moja volja? Zato što je slaba, slab si, nemaš jačinu, nemaš ništa, nemaš bazu. Moraš krenuti u duhovni život kvalitetno pod vodstvom. Onda ćeš imati snagu, niko ti ništa onda ne može. Bez tvoje volje. Tako da. Ako sam dobro razumio, za početak ja treba uzeti vreću za spavanje i seliti po kući i vidjeti da ima povoljnije mjesto dobro ko se eventualno to da vidjeti. Okrenuti glavu sa sjevera na istok, pa na jug, pa na zapad, vidjeti koja bolje odgovara. Vidjet ko živi zid do nas, šta se, gdje su neki uređaji elektronski, tako neki ljudi su malo više osjetljivi na to. U drugoj kući možda drugčije spavamo, pa to možemo vidjeti, odemo kod nekoga u Zagreb ili vamo tamo. Ako nam to pokazuje, znači onda bolje spavamo, i to ne samo jedan dan kao slučajno, nego ono pokazuje se, ovdje ja tjedan dana super spavam, onda je u pitanju mjesto boravka. No međutim, i kad to popravimo, još uvijek mi možemo biti otvoreni za napade neke. Mislim, napade, to je... Ovaj svijet je pun duhova koji jedva čekaju labilnu osobu da mu se ubace da ispune neku želju, ne? Tjelesnu želju. Tako da je to se podrazumijeva. Sam prije rekao, ovaj zrak na dijelo da nas gledaju. Čekaj, pa taj te zrak i povezuje. Povezuje s tom zgradom. To je takav konduktor. Sve je povezano. Mi smo u tekućini, svi, kao ribe u vodi, sve je povezano. Zrak je tekućina, isto tako, samo raspršeno. Prolazi kroz nas. Non stop. Eter, zrak, puni smo vode, temperatura je u nama, vatra, zemlja, svih pet elemenata, to što je kao su različite oblici, to kao kad vidimo s nekim posebnim kamerama struje unutar mora, znaš ono kako se ovako miču pa imaš razne struje kao ovako put, ko rijeke idu, to su oblici pravi vode, ja? Unutar vode, kako može biti oblik vode unutar vode, to je sve samo voda, nije.
I te kako se može... Tako je, ja? Priznat ćemo da optičkom kablu tamo nešto prolazi, a ovdje ćemo negirati. Tako je, samo da. A mi smo zapravo samo neka privremena manifestacija nekog oblika unutar ove kaše u kojoj se nalazimo, juhe ove u kojoj se nalazimo. Mi smo povezani sa svim. Koja je uvijek fluktuacija, dinamična je. Tako je, non stop, mijenja se. Ako je ravnotežena, onda nekako dinamično uravnotežena. I dinamično uravnotežena. Treba biti gore kad treba biti gore, treba biti dolje kad treba biti dolje. To je harmonija o kojoj mi više onda ne moramo misliti. To se onda, mi smo na toj drugoj frekvenciji zato što ali je um drugačiji. E, da. I to traje godinu. Ali za početak samo treba preseliti u drugu sobu koja je slobodna. Da. Istraživati. Da, istraživati. Pa, to je to. Da. Jer ti spavaš dovoljno, samo što on se probudi, ali on isto nakon dva minuta zaspije. Ja da se probudim, ja se ne bi nakon ali, ali, da, da, to je nemiran, očito nemiran sam, znači nešto strava. Znači, on, ja sad je žudan, sad spavam. Da, da. Ok, ima još neko pitanje? Recite, sadašnji trenutak da se podsjetimo o tome smo pričali. Sada sam s Bogom. Tako, idi s Bogom, budi s Bogom, Bog s tobom. To znači budi prisutan u sadašnjosti. To znači odmah udahni tog Boga. Ispuni se s njim, zadrži ga unutra, oko svog srca, zagrli ga sa svojim plućima, sa svojim dahom, i onda ispusti, nek te pročisti. I onda ga opet, i sve kad bi mi bili svjesni toga cijelo vrijeme, pa mi ne bi imali vremena za ništa drugo, mi ne bi se mogli posvetiti ovim glupostima oko sebe koji se posvećamo. Šta bi bilo sa ostatkom života? Išao bi automatski savršeno. Samo kad se mi ne bi petljali u to kormilo. Kamo naš život ide, ja moram kormilariti. Ja. Probaj pustiti kormilo pa ćeš vidjeti kako će savršeno biti izbalansiran i naći svoje usmjerenje, ne, svoj pravac. Ali to treba biti hrabar. Treba Bogu vjerovati da će On napraviti sve kako treba. Prepustiti. E, prepustiti se. A to treba, ta vjera je preduvjet za ljubav. Ako nekome ne vjeruješ, nećeš ga ni naučiti voljeti. Tako da, ima tu posla. Ja? Tako da, ljubav, to je ono što si rekla. Kako stvarno voljeti Boga? Prvo, naučiti mu vjerovati. Kako znam da mu vjerujem? Tako što mu se prepuštaš. A što to konkretno znači? Milion primjera mogu dati. Tako da, možda s tim možemo nastaviti dalje u 9. mjesecu. Ovoga, kako se predati. Kako se predati sadašnjem momentu. Ne samo kako ga prepoznat da je tu i biti svjesna sadašnjeg momenta, biti što više, nego kako mu se predati, zatvoriti oči i skočiti sa stijene. Sa visoke stijene litice, samo se skočiti, baciti se i vjerovati da će se padobran otvoriti. To sam u trećoj knjizi opisivao to. Ta narcisoidna praznina, kada mi odlučimo, pa makar pao na zemlju i poginuo, ja ću se predat Bogu. I a sad, što to konkretno znači, to je znači tu gdje nas učitelj ili mentor gdje nas vodi kako se to u životu praktično radi. Ne? Kad se kako treba predati. Prije dva mjeseca umro jedan veli čovjek u meni, zove se Alberto Airaudi Falco, osnivač Tamakura, neka komemoraci, njegova sjetka došla s natpisom, lete samo oni koji se usude letiti. Da, da, da. Samo oni koji to, se to, usude. Da. Da, da. Usudit se, da, to je ono. Ok, evo ga, tu ću ja stati.